sastavljeno, rastavljeno, vidljivo, nevidljivo, tiho, glasno, puno, prazno, brzo, sporo, staro, novo, toplo, hladno, suho, mokro, prljavo i čisto, smrduckavo, mirišljavo, otvoreno, zatvoreno, teško, lako, slabo, jako, daleko i blizu, daleko i blizu, blizu, blizu. Želim postati jaka. Želim postati jaka. Ružo, šta se ovdje događa? Ne razumijem o čemu govoriš. Kako ne razumiješ? Pa cijeli vešeraj i kračica se pretvorila u teretanu. A, to? Da. Ma daj ne gunđaj. Nego mi pomozi da postanem jaka. Pumpa maso, tešem tijelo, bilda mišiće, pa to onda... Aj, Ružo, kako to govoriš? Pumpaš masu, tešeš mišiće, nikad nisi tako čudno govorila. Znaš koga sam srela? Koga? Jaku. Čekaj, to mi je poznato. Jaka Mišić. Najjača cura iz naše vrtićke grupe. Mogla je jednom rukom podići cijeli ormar sa 5 godina. Ta Jaka. Pa ona nije bila samo najjača djevojčica u školi, nego i najzločestija. Bila je ona jaka curica koja je uvijek gnjavila nas slabi od nje. Koliko sam samo čvrgi od nje dobila. Još uvijek me peče ruka kad se samo sjetim. Pusti me! Pa šta te i sada boli? Da, moram se suprotstaviti Jaki Mišić. Jo, Ružo, pa ne misliš valjda da... Ti idi, ja moram vježbati. Evo me, stižem. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, kako vam mogu pomoći? Imate li slobodnu sobu? Rado bi iznajmila jedno, a? Naravno, izvolite, molim vas, samo upišite, pardon, vaše cijenjeno ime. A, može. Ako imate jake mišiće? Ja se ispričavam, moj mišić opet se pravi važan. Zločesta miška, zločesta. Gdje ste rekli? Evo, izvolite ovdje. Krapcu, ima malo jače prste, da sam barem malo slabija. Jo, nema problema, evo, izvolite, ovoga. Evo sad ćemo... Ispričavam se, stvarno se... Ispričavam, zločesta miška, zločesta... Izvolite, novu olovku. Hvala. Ispričavam se. Imate li još neku olovku? Ispričavam se, stvarno. Imao sam. Koga ih je polomio. Da. Ne ponovilo se što se kaže. Da. Imam ja zalihu, izvolite. Nemojte se sekirati. Pravcu opet. Mi prejaki prsti, da sam malo slabija. Nemojte se ništa brinuti, molim. Evo ga. Oprezno. Oprezno. Jako oprezno. Dobro. I izvolite ključ od vaše sobe, gospođice... Mišić? Da. Jaka, to si ti? To sam ja. Mi se poznajemo? Da, mi se poznajemo, to sam ja. Franc iz vrtića. Ti si imao one smiješne naočale.
žute tregere. Za njih sam te stalno natezala. Lega moj, to su bili dani. Pa dobro, nisu to baš neke uspomene. Je li možda ovdje negdje Ruža? Ruža? Znaš Ružu? Ona mala slabašna curica, s kečkicama. Imala je one ručice, ko štapićeva. Obožavala sam joj raditi indijanske vatrice. A ta Ruža? Da. Ne, ona nije više tako mala, ona sada velika, jako je velika. Mislim, nije tako velika kao ja sam kao planina, ali je li veća od tebe? Kako to misliš? Kako to? Ne, zapravo ne znam gdje je Ruža, danas je nisam vidio. Franc? Nisam mislio da ćeš... Sukob nije rješenje. Ajmo mirnim putem sve to riješiti. Franci, pusti me da prođem ili ću proći kroz tebe. Jesam ti rekla koliko sam jaka. Ružo, ti ne znaš kako ona jaka. Ona je jaka, ima jake mišiće, ona je jaka. Ima jaka ko bik, jaka ko bivol, jaka ko jaka. Baš me briga. Nisam više ona mala uplašena djevojčica iz vrtića. Ružo, molim te. Nemoj, Ružo, molim te. Ružo! Jaka? Došla sam da ti kažem... Izazivam te na dvoboj. Pa ćemo vidjeti koja je jaka, a koja je slaba. Ružo! Dobrodošli, dragi gosti, na dvoboj stoljeća. Sa moje desne strane je Jaka! Ona je uvijek bila najsnažnija, najjača djevojčica u našem vrtiću. A sa moje lijeve strane je Ruža! Ona je uvijek bila najslabija djevojčica. A sada će se napokon ponovno sukobiti i mi ćemo vidjeti koja od njih dvije je jača! Ti mene uopće nisi došla gnjaviti. Ma ne, to ti cijelo vrijeme pokušavam reći. Došla sam da ti kažem oprosti. Stvarno? Imala sam puno vremena da razmišljam i shvatila sam da sam se jako ružno ponašala prema tebi u vrtiću. Nadam se da prihvaćaš moju ispriku. Ne znam, moram malo razmisliti. Ali donijela sam ti i čokoladu. Ružo, čokolada! Mogli si uzeti čokoladu. Bok. Bok. Jaka! Isprika prihvaćena.
No što sam shvatio, Ružo? Da nije jak samo onaj koji ima mišiće i može podići teške stvari, nego je jak i onaj ko se može suprotstaviti jačem. I jak je i onaj koji se ne srami ispričati. Od kad si ti tako jak na riječima? A nije sve u mišićima, Ružo.